Uz obilježavanje 10. godišnjice rada savjetovališta za žrtve obiteljskog nasilja u Slavonskom Brodu održano i zanimljivo predavanje na temu odrastanje uz Facebook i internet, kako zajedno vratiti sigurnost u djetinjstvo. Vodila ga je Gordana Buljan-Flander, koja ističe kako mlade treba znati naučiti onome dobrom, ali i lošem na internetu, a roditelji moraju shvatiti da internet postao neizbježan. Moramo shvatiti da im ne možemo zabraniti da koriste internet, nego im možemo pomoći kako će što sigurnije prolaziti kroz sve opasnosti koje vrebaju, rekli bismo tako, sa interneta. Isto tako je važno kako će škola reagirati, kako će škola učiti djecu da se snalaze u tom prostoru. A možda nekako najvažnija poruka za roditelje, bilo je dosta roditelja na predavanju, je bila djeca znaju više o internetu, djeca znaju više o kompjutorima, ali vi znate više o životu. Za roditelje je važno znati što im djeca rade, a djeci da, iako možda o tehnologiji znaju više, kako upravo stariji mogu ukazati da se ne može vjerovati svakome, bilo u stvarnom ili virtualnom svijetu. Isto tako je važno da kroz neke zajedničke aktivnosti na internetu roditelji i djeca razvijaju bliskost, razvijaju povjerenje, pa će dijete i lakše da roditelju reći ako mu se nešto dogodi neugodno na internetu. Zlostavljanje putem interneta je bez obzira na razne poduzete mjere u porastu i ono što je karakteristično je veća okrutnost od onoga u opipljivom svijetu. Počinitelji su još nemilosrdniji budući ne vide bol na licu, a cyberbullying, što je najgore, može trajati 24 sata dnevno. Ja sam kliničar i radim puno s djecom žrtvama i počiniteljima bullinga i moram priznati da se još uvijek mali broj djece javlja tražeći pomoć. Mali broj roditelja traži pomoć, što zapravo znači ne da se to ne događa, nego da to ne prepoznaju kao nasilje i da ne znaju što bi s tim i da im je nasilno ponašanje na internetu postalo skoro kao normalno. I zaista je važno da djeca znaju da je to nešto što je zabranjeno, da nitko nema pravo ih ismijavati, vrijeđati, stavljati njihove fotografije, ali je važno isto tako djecu naučiti da razmisle 3, 5, 7 puta prije nego što neki sadržaj, sliku stave na internet. Ovoj temi se može razgovarati na satovima građanskog odgoja ili razredne nastave i ne bi je trebalo izbjegavati, jer istraživanje iz 2013. pokazuje kako 99% djece ima pristup internetu i nemoguće ga izbjeći.